sprečavaju Mikić i Mitu. Dobar je centar šut, evo i prvog udarca i šteta preko gola. Ivica Olić. Sve ljepša atmosfera na Maksimiru, još dolaze ljudi ovdje. Sada već ima i 12.000 gledatelja, zapad je pun i onaj donji dio sjevera i na istoku sve punije. I ta Serveski tamo u skoku sa Kenešijem i na kraju. Evo sada lopta tamo je zostala. Prvi udarac i gol! Gol Dinamo vodi 1-0 Silvio Marić. Ko će drugi nego jedan od najiskusnijih ovaj momčadi, čovjek koji treba pokrenuti sve ostale i jedan otpadak u kaznenom prostoru ZTA. Iskoristio je Marić za vodstvo 1-0, dobar početak Zagrepčana. Još nije prošlo ni 10 minuta, a postignut je toliko željeni pogodak. Bila je to lopta, činilo se da će završiti u nogama dvojice mađarskih Dinamo Kočardi. Vince. I loptu uzima Silvio Mari. Ali evo prilike za Modre, dvojice su tu u napadu, hoće li tada stići Vitu, tamo je Olić u sredini, nesebična asistencija, ipak malo prejaka lopta, još uvijek prilika, tu je Olić, povratna lopta, međutim na kraju svega neće biti ništa, još nije gotov napad i ostaje 1-0. Rumunski igrač, no su već 15 minuta, vodstvo Dinama 1-0, strelac Silvio Marić u devetoj. Ali Dinamo igra dobro, Dinamo je već bio u prilici da je poveća to vodstvo. Evo Ivice Olića. Vani je lopta. Auto za Tamaša Samašija. U sve bolji formi da bi uskoro mogao biti onakav kako se od njega očekuje. Sedlovski. Agić. Paragon. Jozef Božik je bilo njegovo ime. Evo nove prilike za Dinamo, može li to biti drugi pogodak? Izašao je mađarski vratar, ali nije uspio spriječiti i Dinamo vodi kvalitetnija momčad i da bi trebao proći drugo kolo. Dobar početak, evo nakon 19 minuta već je Vince. Više prekati loptu svoje i dati već napred, opet brzo predaja lopte, ide tamo Mitu, u sredini je Olić. Odlična lopta i evo prilike za 3-0, hoće li sada Olić pogoditi? Ne. Na obranu Dinama bilo je dosta prigovora u posljednjim utakmicama. Trener Blažević pokušao jedan eksperiment sa Dinom Drpićem, no nije to baš bilo uspešno, tako da je sada ona standardna trojica uz polo. Prava atmosfera ovdje u Maksimiru, navijanje od prve do posljednje sekunde, da vidimo i ovaj pokušaj. Sada uspio Turi obraniti i ostaje. Što se pokazao da je opet izuzetno raspoložen za igru. Pogledajte, tu je slomio zbunjenog Urbana, onda ipak Turi uspijeva nekako izbaciti. Sada prekršaj u napadu, prekršaj Mitu. Mađari su tu već na terenu, čekamo igrače Dinama. Dok ne dođu Modri, krenimo i na EPP iz našeg studija. Prije početka susreta samo jedna informacija koju smo dobili od kolega. Naime, dogodila se mala nesreća sa desnim liftom na Maksimirskom stadionu koji je zbog preopterećenosti pao, ali ne s velike visine, srećom od 1 metra i nije bilo ozlijeđenih. Ovdje će biti jedna zamjena u momčadi. Naravno da Petar Božik nema razloga biti zadovoljan igrom svoje momčade, učit će Radu Sabo. Ipak nije vratar njegovih kvaliteta, da vidimo Marića ponovno. Olić. Hoće li krenuti sada sam i kreće, kakav gol, euro gol. Prvo pa muško, pravi gol Ivice Olića, tako se predstavlja. Lijepa večer ovdje u Maksimiru i Dinamo je već jednom nogom u drugom kolu Kupa UEFA.
svemirski, točno, precizno, jako i to se... ...od ZTA u pretkolu Lige prvaka. Evo nove akcije i nove prilike i za četvrti pogodak. Međutim, tamo se ipak najbolje snašao Čok. Opasan, nepredvidljiv Mitu. Opet odličan centrični prikaz za četvrti gol. I sada je nekako prstima... ...na 11 metara. Tamo je Egrši, ali prekršaj za... Mikić. Silvio Marić sada. Marić, sam se odlučio krenuti. Marić, nesebična asistencija i nema pogotka. Dosta ima sada rješenja Silvio Marić i Mikić mu se tamo otkriva na desnoj strani. Ipak odlučio se Zagića. Nema sada ofsajda i brani još uvijek mađarski branitelj, ide i Mikić. I sad Geza turi, vadi dosta toga iz svog gola, dosta i brani. Pogledajmo, lijepa povratna lopta, ali turi na mjestu. I nova je prilika za Olića, hoće li ovo iskoristiti, hoće li biti dribling, tu prošao je povratna lopta tamo, ali ipak je uspio netko od Mađara to skrenuti, pa Silvio Marić je tu, Marić, novi udarac. I... Krančar. Ide Olić, Olić, kakav nesporazum, hoće li to biti sada četvrti pogodak. Krančar i sada Olić. Olić, opet slična situacija, Olić, povratna lopta i 4-0, 4-0, Kristijan Polovanec, zaslužio je, koji se toliko trudi, koji izgara na terenu i koji daje sve od sebe na utakmicama, često je osporavan. U sredini je Vladimir Petrović, hoće li sam krenuti sada Boško Balaban, Balaban, dobra lopta Balabana, evo prilike i za peti pogodak i uspio je obraniti Turi. Mikić se tamo... Evo još jedne oltete, oduzete lopte, prilika je i za peti pogodak, nema sada ofsajda i 5-0, 5-0 i Vlado Petrović, to je već u posljednjim minutama utakmice, baš kao i u subotu u prvenstvu, sada i za kraj, za šlag, 5-0, Sedlovski, on se sada pridodaje u napad, traži loptu Petrović, Petrović, prilika je za šesti gol i... Iz drugog pokušaja, 6-0, opet Vlado Petrović. Bolji nego ikad ove sezone i Dinamovi igrači još uvijek slave, dijele svoju pobjedu s tribine. Rijetko kad se dogodi da jedna momčad uputi 26 udaraca na vrata neke druge i to dovoljno govori o premoći Dinama.